Naš Marin Veršić je u Zagrebu. Marine, da li je poznato sada više detalja o krivičnim delima za koja se terete privedeni i kada bi trebalo da bude ukinut imunitet dvojici poslanika u Saboru? Sada znamo službeno da je Dragan Kovačević uistinu uhićen. To je potvrdio njegov odvjetnik. Rekao je da se i dalje rade izvidi, da su ljudi iz PNUSKOK-a i djelatnici policije na više lokacija, pa tako i u ovoj zgradi u pozadini gdje je sjedište JANAF-a u Zagrebu. On nije rekao kako se njegov klijent osjeća niti što su međusobno razgovarali u ovoj fazi. Rekao je sam da će ovo biti jedna istraga na više lokacije, te da mu nije poznato kada bi njegov klijent koji je uhićen, Dragan Kovačević, trebao biti predan na ispitivanje istražnome sucu. Kako je rekao, vrlo je vjerojatno da će se to dogoditi sutra. U međuvremenu poznato nam je također da je mandatno-imunitetno povjerenstvo sazvano u Saboru za 17 sati. Robert Janković ujutro nije htio govoriti o imenima, međutim sada je i to službeno. Dražen Barišić iz HDZ-a, zastupnik, a inače i gradonačelnik Velike Gorice, te Vinko Grgić iz SDP-a, gradonačelnik Nove Gradiške, bit će na dnevnom redu. Kako je poznato, otprije svaki puta mandatno-imunitetno povjerenstvo djeluje zapravo na nalog DORH-a i svi koji dođu na njihov dnevni red, njima bude skinut imunitet. Većini slučajeva to bude jednoglasno. Na ova uhićenja bilo je jako puno i političkih reakcija. Između ostalog, premijer danas Andrej Plenković uvodno na sjednici vlade rekao je da podupire borbu protiv korupcije, da to dokazuje i njegov mandat, te je dao punu podršku PNUSKOK-u i USKOK-u u svemu što rade. S druge strane, Tomislav Tomašević iz platforme Možemo, oporbene stranke u Hrvatskom saboru, na Twitteru je rekao da se svaki dan dogodi jedno desetak ovakvih uhićenja, bilo direktora ili lokalnih šerifa. Po njegovom mišljenju ne bi se s time dovršilo niti za godinu dana. Opet s druge strane, Nikola Grmoja iz Mosta rekao je da se sada zapravo najbolje vidi ta povezanost s trgovinom između HDZ-a i HNS-a, a podsjećam da je HNS, iz čije kvote je uhićeni Dragan Kovačević, prošle godine bio u parlamentarnoj većini HDZ-a. Nastavljamo da pratimo. Hvala, Marine, na posljednjim informacijama iz Zagreba.